Tokom dana mi u sebi nakupimo i zadržavamo dosta energetskog smeća koje nastaje kao otpad naše i tuđe iskorištene psihičke i fizičke energije, te raznih emotivnih stanja i astralnih ostataka koja poput tamnih mrlja ostaju zalijepljena na našoj auri, čineći je tamnom i zaprljanom. Zbog toga se osjećamo negativno, neraspoloženo, bolesno, depresivno, umorno i pospano, imamo nesanice i slično. Hronični umor je siguran znak da smo puni energetskog i psihičkog smeća, te da je vrijeme za čišćenje. Sa tako negativnim nabojem boravimo u svom stambenom ili radnom prostoru gdje se ta energija polako prenosi na prostor i on postaje umoran i beživotan. Zamislimo da smo prostorija koju s polja krećemo, glancamo, a unutar je sve zapušteno i ustajalo. Svaki dan trebamo čistiti svoju auru i čakre. To je vrlo jednostavan i brz proces. Pod 1. Vizualizirati briljantnu svjetlost u obliku jajta oko cijelog tijela, zatim pojačati svjetlost do maksimalne blještavosti i širinu jajeta do nekih metar i po oko sebe. Ostati u tom stanju par minuta i udahnuti svjetlost, osjećajući kako nam ispunjava cijelo tijelo. Pod 2. Vizualizirati kako naše čakre poput ventilatora uvlače blještavu svjetlost koja ih otvara i pročišćava, a zatim udahnuti slapove svjetlosti koji se prelivaju u pastelno-crvenoj, naranđastoj, žutoj, smaragdno-zelenoj, blijedo-plavoj i ljubičastoj boji. Pod 3. Osjetiti kako naša aura blista. Naša aura može imati rupe kao posljedicu raznih fizičkih ili psihičkih trauma, čak iz djetinjstva. Svaka dalja negativna misao, blokirana ili neispoljena emocija će uticati na to da se u auri pojave zaprljanja, što direktno utiče na naš energetski potencijal. Zato moramo voditi računa da promijenimo način razmišljanja, zaštitimo zdravlje svoje aure, odnosno zdrava i čista aura će nas usmjeriti na usvajanje pravilnih i pozitivnih stavova. Čistoći aure pogoduje bavljenje fizičkom aktivnošću, boravak u prirodi, bistra prirodna voda, joga i meditacija, ljubav prema sebi, slušanje harmoničnih tonova, boje, sunčeva svjetlost i slično. Osim energetskog čišćenja naše aure, mi povremeno trebamo očistiti prostor u kome boravimo, najbolje pomoću rastvora vode i morske soli, čišćenjem svih površina namještaja i podova, paljenjem smjese alkohola i morske soli, provjetravanjem i puštanjem slavina da teku, odnoseći negativnu energiju iz doma, te redovitim čišćenjem odvoda u kuhinji i kupatilu gdje se stvara najveća koncentracija i blokada negativne energije u domu. Zatim, korištenje aromatičnih ulja i paljenje mirisnih štapića, mi čistimo energiju u prostoru, kao i korištenje fontane, kristala, svjetlosti, svijeća, svježeg cvijeća, sunčave svjetlosti i zvuka. Također, čišćenjem doma od nepotrebnih i oštećenih stvari, mi stvaramo mjesto za dotok nove energije i oslobađamo se od tereta prošlosti. Naš dom je odraz našeg unutrašnjeg stanja. Ako je bilo šta u našem domu zaglavljeno, slomljeno ili negativno, to predstavlja odraz naših psiholoških i emotivnih energetskih tokova. Tekst preuze s portala duhovni-razvoj.blogspot.ba. Treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!